Ti si se odselila od doma zato što ti je stari u talu sa političarima. Ko si ti? Ko si ti? Radim u klubu Di Mile. Da mi je ključ od stana jer zna da nemam di bit. Ostane tih dan, dva dok ne nađeš nešto. Antiša, ja ti predlažem da počneš malo za mene ozbiljnije raditi. A gdje je Marina? Marina. Bježi. Ko zna koje je njezino pravo ime, Allah? Uđi, Stella. Strah me kad si takav. Ako ga prijavite 2 puta za prijetnju i sljedeći put ga upucate na svom poslu, nisi grio. Ovo je gotovo. Promijenit ću se, vrag. Neću ti nikad ostaviti, niti mene.